Upravo od toga svi najviše strahuju jer se nakon kratkih prijeva godine najavljuje i novi obilan snijeg. Biće gore prije nego postane bolje, nemojte se zavaravati, ako pogledate kroz prozor vidjet ćete sunce i ovu priliku treba iskoristiti, ali snijeg će pasti pomalo, a nakon očekuju nas komplikacije. Ovo je djeca vidjela 8 života, za vikend najavljeno da dopljeni mogu bi situaciju pogoršati, jer naglo topljenje ogromnih količina snijega lako će se pretvoriti u vodene bujice. Kako strane pola je progovorio o uvijek siromašnih u gradu. Na ovoj konferenciji o gradu i postavljeno se pred izaslanicima iz više od 170 zemalja osudio se da je nazvao paradoks obilja, prema kojem se u svijetu proizvodi dovoljno hrane za sve, ali ipak nemaju svi dovoljno. U ovom trenutku 805 milijuna ljudi je gladno i postavljeno. Pođija, Srednja noć vlada se mnogo dovoljno pravima, a često se zanima izbježnosti, premalo pozornosti usmjerene na one koji gladuju. Bolno vidjeti da borbu protiv gladi i pothranjenosti je neki tržišni prioriteti težnjega profitom. Ako govorimo o novim pravima, gladni i dalje velika na čekanju mora da budu uključeni u društvo i dobiju se tu. To je osobe kaže gospodarstvo, a ne mjerosti. Prema međunarodnom istraživanju nacionalne informatičke pismenosti, hrvatski su učenici i nastavnici postigli iznad prosječni rezultat i zastavili na 14. mjesto od 21. No prema broju kompjutera u školama Hrvatska je na predzadnje mjesto, odmah ispred posljednje kurse. Razgovarić. Osmašica Mihajla svakodnevno računala i tako od svoje 8. godine. Najčešće računala koristim znači za igru i dadem na Facebooku, nam si poruke i to je to. Zapravo je jedan od lakših zadataka s međunarodnog testiranja. Znate što ima izmjenjavanje sredstva. Ali zato se uhvatila težih zadatka koji je uspjela riješiti samo 12% učenika. Registrirali smo na vašem pristup vašim korisničkim računu. Kako prepoznati da je imenu nisu opće i prevare? Zato što je vidno. Hrvatski se snašaju njihovi nastavnici prema računalnim znanjima 14. mjesto od 21 zemlje. Računali da najbolje barataju češki, kanadski i australski učenici, a najbolji su prevađeni Turci. Tursko ima prosjeku 312 bodova i ona je, kao što sam rekao, ispod prosjeka. Računala nisu naša strana za više od trećine učenika, čije je znanje ispod prosjeka ili na početnoj razini. Samo 1% učenika je na najvišoj 4. razini. Imamo 11% učenika koji se nalaze ispod početne razine računalne informacijske pismenosti, što je zabrinjavajući podatak. U digitalnom dobu ne bismo trebali neki toliko, međutim još uvijek je to manje nego ISS prosjek. Iznad prosječnim hrvatskim rezultatom ministar nije oduševljen. Ako ste vidjeli, nadprosječno smo dobri, ali zato što su Turska i Tajland očajno loši. Čak se i očajno loša Turska okrenula obrazovanju i pokreće takozvani FATIH projekt. Osigurat će se